Evo, još jedan put lijepi pozdrav. Evo, na današnjoj presici osim mene će biti Marta Ana Cesar, koja je članica predsjedništva naše stranke Građansko-liberalnog saveza. Pa evo, nakon mog uvodnog dijela će onda nešto malo se obratiti i objasniti uopće našu temu i zašto se s ovim bavimo, Marta. Dakle, ovih dana imamo zaista priliku vidjeti da po hrvatskim gradovima i u ovu subotu u Zagrebu će biti hod za život. Riječ je, da bih bila potpuno jasna, o dobro organiziranim i financijskim i financiranim sustavnim naporima različitih skupina koji pod krinkom zaštite života zapravo eksplicitno zagovaraju ograničavanje ženskih prava. Koje aktivnosti imaju? Od hoda za život, do molitelja pred bolnicama na koje ne smijemo zaboraviti, do klečanja pred gradskim trgovima, ali koja im je namjera iza svega toga? Iza toga svega je namjera uvijek ista, a to je podčinjavanje žena i ograničavanje njihovih temeljnih prava. Jedno od temeljnih prava je pravo na pobačaj. I unatoč tome što je to zagarantirano na papiru, često je u praksi osporavano i ograničavano. Pravo na pobačaj je bazično ograničeno prizivom savjesti. Prošlo ljeto u srpnju je bilo na plenarnoj sjednici rasprava našeg prijedloga gdje smo tražili da sve zdravstvene ustanove imaju i moraju omogućiti pravo na pobačaj koji je ozbiljno, kao što sam već rekla, ograničeno prizivom savjesti. Naravno da je HDZ-ova većina u Saboru to odbila. Naravno da je rekla da za to nema potrebe, ali ima potrebe. Ima potrebe iz jednostavnog razloga što to ima još i financijski efekt. A i financijski efekt je da one ustanove u kojima svi ginekolozi su u prizivu savjesti, a takove imamo, oni onda još dodatno aktiviraju honorarno druge ginekologe ako ih aktiviraju i samim tim se dovodi u situaciju da se još dodatno plaća i opterećuje troškovi u zdravstvu. Ne budi ljeni kao što i nismo, mi ćemo ponovo ponoviti taj zaključak gdje tražimo da se regulira priziv savjesti, dodatno ćemo tražiti i određene sankcije koje su vezane, odnosno za one koji to ne osiguraju. Jer ajde da budemo potpuno jasni, priziv savjesti nije sloboda izbora ako je krajnji rezultat ograničavanje sloboda izbora za žene. To je krajnji rezultat priziva savjesti. Jednako tako imamo situaciju i onih molitelja koji su uz bolnice, tražit ćemo da se osiguraju sigurnosne zone ili sigurne zone. One su u nekim državama definirane za 150 metara od bolnica. Jednako tako ćemo to tražiti da bude i kod nas. I dozvolite da citiram što je rečeno u španjolskom parlamentu. Kad je španjolski parlament potpuno i ograničio i imao zabranu molitelja i tih skupina ispred bolnica, je rekao sljedeće. I mislim da to svi zajedno trebamo zapamtiti. Molitva nije sloboda izražavanja ako je krajnji rezultat prisila. Dakle, živimo u 2023. godini. Živimo u situaciji kad imamo dobro organizirane skupine koji dobro organiziranim akcijama ograničavaju temeljna prava žena i na taj način zapravo ih žele počiniti. Mi ćemo se protiv toga boriti svim alatima koje imamo. Alate koje sad imamo su određeni zakonodavni i nećemo tu stati.